stiže novi snijeg i još niže temperature. Kako bi potrebitima osigurali toplu odjeću, deke, hranu i slično, Gradsko društvo Crvenog križa Zapršić je u pripravnosti. Možda ima na području, naročito ovih perifernih dijelova naših općina, znači po selima, ljudi koji su stari, nemoćni, bolesni i nemaju nikoga bližnjeg pa im je potrebna neka pomoć. Pa u tom smislu onda Crveni križ nešto više se angažira da tim ljudima i tim domaćinstvima pomognemo. Svi kojima je to potrebno osim u Crveni križ mogu se javiti u gradsku upravu ili centru za socijalnu skrb. Na ista mjesta mogu se javiti i oni koji žele pomoći. Pozivamo naše građane, oni koji su osjećaju tu potrebu, a i imaju višak u svojim domovima, da nam donesu koji šparet, koji ugrijalicu, ako ima kakvi deka, kakve tople posteljine, pa da to pripremimo, pa da to predamo onim građanima kojima je to u ovom trenutku potrebno. Na granici Brdovca i Zaprešića vrata je otvorio vrtić Mali Kaj. Riječ je o privatnom vrtiću Jasminke Borovečki, koja već 8 godina vodi vrtić u Krapini. S obzirom da znamo da u Hrvatskoj ima veliki broj nesmještene djece, Zaprešić meni kao poduzetniku je interesantan iz razloga jer je to najmlađi grad u Hrvatskoj, a isto tako Brdovec ima znači 12.000 stanovnika, što apsolutno meni odgovara i svaki od nas ide tamo gdje je poprilično veliki broj nesmještene djece. Zaprešić nema problema sa smještajem, jer kako je poznato, sva djeca s oba roditelja upisala su jedan od zaprešićkih vrtića. Usprkos tome, zamjenik gradonačelnika je pozdravio otvaranje ovog objekta. Važno je spomenuti da će grad Zaprešić subvencionirati cijenu smješta, kao što to čini i s ostalim zaprešićkim vrtićima. Dobra inicijativa na granici između Zaprešića i Brdovca. Uz našu podršku, dakle uz subvenciju, nadamo se da ćemo evo povećati još malo više ovaj naš standard vrtički unutar grada Zaprešića. Zanimljivo je da će djeca upisana u vrtić biti većinom jasličke dobi, što prema riječima zamjenika gradonačelnika Damira Benčevića nedostaje gradskim vrtićima. Osim vrtičkog programa, u popodnevnim satima za najmlađe će se održavati dječje igraonice. Ovaj vrtić ide u smjeru vrtića senzomotorne integracije. Uključivali bi znači djecu od rođenja pa do polaska u školu. Radimo po klasičnom našem programu predškolskog odgoja, ali moji odgajatelji su, ja imam mladu ekipu ljudi koji su još uvijek veliki entuzijasti, puno uče, puno rade i napravili smo za sad u tom poslu puno. Na godišnjoj skupštini taekwondo kluba Zaprešić istaknuti su najbolji rezultati u 2011. godini. Najveći uspjeh je drugo mjesto na kadetskom europskom prvenstvu koje je osvojila Melani Adamić-Golić, a odlične rezultate ostvarila je Josipa Matić. Melani ove godine prelazi u juniore. To je ulazna godina, ona je najteža. Tek uđeš, ovi su svi stariji od tebe, tri godine, ali na prvom treningu se čak i dobro našla. Biće teško, ovog godina će biti teško, sigurno. Zbog financijskih nemogućnosti klub će ove godine nastupiti na samo 2A turnira, za razliku od prošlogodišnjih 5. Unatoč tome nastavljaju s proširenjem najbrojnije škole u Zaprešiću. Mi smo prije otvorili sekcije u Šenkovcu, Pušći, Jagod, to su postali zasebni klubovi. Sad se u Luki se gradi isto sportska dvorana, pa mislimo možda i tamo otvoriti klub iduće godine, dakle praktički ovu godinu. A tu mi treniramo ovdje u tri dvorane, dakle u Inkeru, u Gaju i u srednjoj školi sa negdje 200 članova, to je naša standardna koliko mi možemo podnijeti. U subotu 11. veljače u 20 sati kino kabare Pučkog otvorenog učilišta ugostit će Denisa Bašića i njegovu čaroliju imitacije. 15. kolo prve Hrvatske kuglačke lige odigrat će se 11. veljače u 13 sati. Kuglački klub Zaprešić igra protiv kuglačkog kluba Medveščak. U nedjelju 12. veljače u 20 sati tamburaški orkestar Gaj Zaprešić Mače održat će koncert za Valentinovo u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta. Zavičajno ekološko društvo Zaprešić i ove godine organizira valentinovske špelancije i huncutarije. Program će se održati 14. veljače u osnovnoj školi Antuna Augustinčića s početkom u 19 sati i 30 minuta.